Ja vam želim dobar dan. Ova pandemija je bila što se tiče moga posla dosta korisna, jer sam stigao pripremiti jedan davni prijevod jedne od najboljih sinteza evropske povijesti nakon 1945. koju je napisao Tony Judd, britanski ili britansko-američki povjesničar, koji je početkom 21. stoljeća donekle sažeo sva znanja koja je stjecao od odrastanja i školovanja u Ujedinjenom Kraljevstvu, svoga doktorata koji se ticao francuske intelektualne povijesti, a onda u jednom trenutku krize srednjih godina, kada je odlučio naučiti češki jezik i počeo intenzivnije putovati u istočnu Europu, što je koincidiralo sa završetkom hladnog rata, shvatio da pogled na Europu koji on sa otoka imao prema Francuskoj, pa eventualno prema Njemačkoj ili Italiji, ne može objasniti ni svu složenost kontinenta, pogotovo ne njegovu povijest nakon završetka Drugog svjetskog rata. Tim više što je Tony Judd kao aktivni ili jedan od ponajviše aktivnih povjesničara, javnih intelektualaca, duboko proživljavao i shvaćao ono što je po njegovom mišljenju dramatično promijenilo izgled evropskog kontinenta sa obje strane, a to je bio holokaust kojega je on na otoku sa svojim najužim članovima obitelji izbjegao, ali koji je živio kao potomak Židova koji su doselili područja u počevoj strani Belgije, a prije toga Rumunjske, odnosno Poljske, i isto tako po majčinoj strani. Zapravo je ta odrednica javni intelektualac, vrlo talentirani povjesničar koji razumije široko područje, koji čita, koji je razumljiv, koji je čak donekle bih rekao imao prezir prema smjeru kojim je povjesničarska disciplina skretala u najnovijim desetljećima, prema prevelikom teoretiziranju i odmicanju od onoga što je provjerljivo ili što se može utvrditi u dokumentima, zapravo obilježila njegovo stvaranje, pa i odredila donekle razlog zašto je on bio tako uspješan javni intelektualac, netko tko je konačno i smatrao da njegova posljednja domovina Sjedinjene Države, odnosno New York, sa New York Book Review ili New York Review of Books, zapravo predstavlja onu intelektualnu razliku između ili jedan globalnu platformu koju nijedna od drugih zemalja nakon 1945. godine nije imala kao Sjedinjene Države, a ponajviše od toga New York, naravno. Tony Judd je napisao svoju knjigu početkom 21. stoljeća i zaista je šteta što davno prevedena knjiga je sigurno jedno 8 godina stajala kod izdavača, dok nije taj prijevod bio konačno ispeglan. Ta knjiga će sasvim sigurno imati veliki utjecaj na sve koje se bave vremenom nakon 45. godine, zbog toga što je to jedna od onih knjiga koje će, ja bih rekao, svim živim povjesničarima sada i onima koji će postati povjesničari u kratko vrijeme, gotovo pa čitav život biti referentna, zbog toga što je Tony Judd na jednom golemom prostoru opisao ne samo intelektualni život u Francuskoj, primjerice 50. i 60. nego sjajno i Salazarovu i Frankovu diktaturu, ali i sve ono što je bila referenca, primjerice na Titovu Jugoslaviju, su stvari koje nisu, rekao bih, krive, nego koje su isprepletene i gdje je pokazao svu kompleksnost evropske povijesti i nije propustio naglasiti ono što mnogi manji narodi smatraju važnim za svoj doprinos Evropi ili za svoju segment evropske povijesti. Judd je, nažalost, obolio u vremenu kad je još mogao dati puno i to od vrlo opake bolesti u kojoj se on potpuno ugasio osim svoga mozga.
pa i njegova posljednja knjiga zapravo koja je posthumno objavljena i koju je on diktirao svojim suradnicima, o sadržaju o kojem je razmišljao kada bi ga bolničarka ostavila po noći i čekala i kada je on čekao jutro da bi ga netko mogao konačno okrenuti, posvrbiti, maknuti u drugu poziciju, gdje je on da bi odagnao od sebe sve bolove koje je osjećao unatoč nepokretnosti, plivao u svoju prošlost, u svoje djetinjstvo, u svoje školovanje, u to što je njegova struka bila, i objasnio kako je postao povjesničar evropskog kontinenta, svjetske intelektualne povijesti, a ne samo britanski povjesničar koji radi francusku intelektualnu povijest ili francusku 19. i 20. stoljeća. Džad je, slično kao i neki od uzora koje on spominje, on često spominje Erika Hobsboma u svojoj knjizi, pripadao zapravo tom krugu. Oni su slično razmišljali i o jedan o drugom kao židovskim intelektualcima. Imali su sličan pogled na pravedno u svijetu. On je ostao vrlo lijevi liberal ili socijaldemokrat, ako hoćete, koji je zbog toga, pretpostavljam, pokazivao i poseban interes prema socijalnim pitanjima, razvoju socijalne države, sve ono što je njemu kao nekome iz niže srednje klase poslije Drugog svjetskog rata omogućilo da stekne najbolje obrazovanje Ujedinjenome kraljevstvu. Ja sam siguran da će post-war na isti način na koji je djelovao na većinu evropskih i svjetskih historiografija, to je bila apsolutna uspješnica, što je za tako debelu knjigu još jedan od preporuka njezine vrijednosti, da će biti dobro primljena i ovdje. Tony Judd konačno bio je u Zagrebu 1994. godine, mislim, došao je održati predavanje u Europskom domu Hrvatska, gdje ga je doveo tadašnji profesor odsjeka za povijest Drago Roksandić. Poslije toga smo otišli na kavu drugoga dana, jedna skupina studenata, i ja sam bio među njima, tako da je to bilo moje jedino iskustvo doticaj sa Tonijem Džadom, ali nešto što, evo, pamtim, možda i prepoznajem kroz svih tih 1200 stranica prijevoda koji su sada pripremljeni za tisak.